Nalazim se na površini, ali samo moja glava je trenutno na njoj. Osjećam da mi je čitavo tijelo ispod površine te vode. Vuče me dole. Sad je vrijeme da se sretnem sa tim, sa mojim osjećajima. Zato zatvori oči, udahni i polako se spusti u dubine tog osjećaja i oko tebe je trenutno tama i osjećaji su ti poznati. Često si u tome. I samo osjeti okolinu i kako polako tvoje čitavo tijelo ide prema dnu. Svaki uzdisaj i izdisaj te vodi u dubine. I putuješ kroz tamne vode koje su ti dobro poznate, ti osjećaji, neke nelagodnosti, pritiska, straha, osjećaja nemoći, baš onog dubinskog straha sve tvoje tijelo osjeća i vibrira oko sebe. I sada pogledaj dole u dubinu, pogledaj još dublje koliko god možeš i tako vidiš da iz te tame dolazi neko svjetlo, da ta voda u biti nije sva tamna, nego je samo taj prvi dio. I sad umiriš disanje i ramena su ti opuštena. Dozvoli sebi liječenje svojih emocija, strahova. I kako putuješ dole, sve više vidiš svjetlost, sve više je voda čistija i ulaziš u dubinu gdje je voda kristalno čista. I kad pogledaš oko sebe, tvoje tijelo je lagano, dišeš umjereno, ramena su ti spuštena, čitavo tijelo je u nekoj opuštenoj fazi
kojoj sav svoj teret spušta. I oko tebe je voda sa svjetla. Imaš osjećaj kao da si u nekoj prolaznoj fazi gdje te voda dobro čisti. I sad ti tvoji strahovi i sve što te uvijek vodi u rupu, što te vodi u neke tamne misli, sve se tu prečišćava i tvoje tijelo se odmara u toj bezbojnoj boji vode. Vidiš i osjećaš kako se kao veliki dijelovi oko tvog tijela i u tvome tijelu lome. I ta voda je tako jaka i zdrava. Oslobađa te svih tvojih tegoba. I krajnje vrijeme je da se osjećaš dobro. Oko tvoga tijela se napravi kao vrtlog koji te čisti od glave do pete. I pravo vidiš kako jak je taj vrtlog vode. I samo te čisti. I tvoje tijelo i tvoja energija oko tvoga tijela sve je čistija. I tvoje tijelo je sve opuštenije. Samo osjeti, dozvoli tim energijama da te očiste. I osjeti tu ljepotu mirnog, opuštenog tijela. I kad malo bolje pogledaš u dubinu, vidiš da je ispod tebe još jedna voda, neki nivo vode. I polako se spuštaš prema njemu. I to je lijepa turkizna boja. Kao da si došao na najljepši okean. I sad tvoje tijelo ulazi u tu turkiznu boju. I ona liječi. Ta boja je sastavita iz dvije boja. Iz zelene, koja znači liječenje, i iz plave, koja znači majku zemlju. Znači liječiš se u potpunosti uz pomoć majke zemlje i turkizne boje. I pravo vidiš kako se sada pravi vrtlog oko tvoga fizičkog tijela i puni tvoje fizičko tijelo i zdravi sa tom turkiznom bojom. Zdravi tvoje tijelo. I taj vrtlog počinje od glave prema prstima i puni tvoje fizičko tijelo sa tom turkiznom bojom.
Primijeti osjećaje i dozvoli svome tijelu da je opušteno i dozvoli sebi, svom umu, da primiš to liječenje. I pravo vidiš kako se taj vrtlog, kad završi kod prstiju, ponovno vrati na vrh glave i započinje novi krug. I samo primaj liječenje. I sad se ustavi na onom dijelu tijela koje i još dodatno treba liječenje. I tu se otvori mali vrtlog od tog velikog i ekstra puni taj dio. Liječi ga. I osjeti ako imaš još u kojem dijelu svoga tijela neku bol, može biti duševna, može biti na fizičkom nivou. Tamo gdje je bol, tamo je od mali vrtlog puni taj dio. I samo primaj i osjeti, vidi to liječenje koji oslobađa tvoje tijelo, koji oslobađa tvoje energije i samo prima to liječenje. Sve više osjećaš moć tog vrtloga turkizne boje. Tvoje ćelije koje su inteligentne i bezbroj ih je u tvom tijelu se pune. Trilijone ćelija se sada puni sa tom turkiznom bojom i na novo postavlja temelje zdravlja kojeg ti zaslužuješ. I pravo vidiš kako je tvoje tijelo, unutrašnji dio, pun te ljekovite boje. Sa svakim uzdisajem sve više i više si opuštena i sve više i više je tijelo izliječilo se i puni se i ćelije dobivaju novu misao da se zdrave i da je njihova prirodna poanta biti zdrava, opuštena i radosna. I sad kad se fizično tijelo napunilo sa tom lijepom turkiznom bojom koja liječi i oslobađa vas, počne da se širi oko vašeg fizičkog tijela i ide u širinu. I na početku možda vidite ili osjetite kako stvari oko vas u energijama pucaju, oslobađaju se jer vrtlog je jak. I vaša namjera da budete zdravi je jaka. Zato je vrtlog jak.
I isto tako ide od širine glave prema dole, prema prstima, ali se sve više i više širi. Oslobađa vaše energije i sve staro i ono što vam ne treba u energijama se raspada. I dozvolite vašim duhovnim vodičima, vašem višem ja, da vas ozdravi, da vas pozdravi, da vas izliječi sa tom energijom. Vidite kako ide brzo. Ako imate osjećaj da vam negdje nešto zapinje, i dalje radite. To samo znači da su se neke niske vibracije već dugo i jako prilijepile na vašu energiju. Nek se sve što vam ne treba razbije. I osjetite lakoću, unutrašnji mir, baš to što zaslužujete. Osjetite u sebi mir, jer sad je unutra u vama ta turkizna boja koja vas liječi u svakoj vašoj ćeliji, a vi imate trilijone ćelija koje su inteligentne i one se sada su u fazi zdravljenja i žele da budu zdrave. I u svakom trenutku kad dulje osjetite tu turkiznu boju, one su na boljem putu ka zdravljenju. I tako osjetite isto taj vrtlog koji je sada nekoliko metara oko vas, toliko širok da vam čisti svu auru, svu tu energiju oko vas. I tamo isto je se sada sve promijenilo i umjesto sive neke tamne boje i niske vibracije je sada turkizna boja i visoka vibracija. I sad vas pozivam da se nasmijete, jer smijeh kaže dobro sam, sad sam bolje, ponosna sam što sam se uzela vrijeme da napravim ovu vježbu. Pomislite, osjetite taj moć tog vrtloga, moć te boje koja je povezana sa energijama i sa zemljom, koja vas uvijek u svakom trenutku podupire, tu je za vas. I u svakom trenu možete samo pomisliti da je ta liječenje u vama i oko vas. I onda samo osjetite moć vrtloga i moć te boje. I kako onda ne bi se nasmijali, jer to vam donosi u vaš život radost. I biti radostan je smisao života. I samo se smijte
i budite zahvalni za ovaj trenutak liječenja. Sad se iscijeljujete i energije vam uz to uvijek pomažu. I kad prekinete sad sa ovom vježbom, to je uvijek u vama i oko vas. Samo se prisjetite sa mislima i već ste u njima i osjetite tu moć. Neka vam služi.